Njemački novinar Udo Ulfkote, urednik lista Frankfurter Allgemeine Zeitung, upozorio je kako živimo u beskrajnoj iluziji koju kroje mediji i vlasnici medija, koji su dio elitne vrhuške koja upravlja svijetom lažima i manipulacijama. Njemački novinar potvrdio je da su ljudi uvučeni u mrežu laži preko elitističkih pojedinaca kojima je glavni cilj izazvati rat. Zašto? Zato da bi se ljudi u potpunosti osiromašili i kako bi se nakon rata novi svjetski poredak ljudima predstavio kao spasilac čovječanstva. Njemački novinar otkrio je šokantnu istinu o manipulaciji čovječanstva koje se propagandom želi uvući u Treći svjetski rat. Bio sam novinar 25 godina. Obučavali su me kako treba lagati i kako od istine napraviti laž, rekao je Udo Ulfkote, koji je napisao knjigu pod nazivom Kupljeni novinari, u kojoj opisuje način funkcionisanja medija u Europi. Odlučio sam raskrinkati laž i reći da su američki, njemački i evropski mediji brutalno lagali kako bi izazvali rat s Rusijom. Ljude se tajno huška na rat, u čemu najviše učestvuju mediji i novinari koji su obučeni za to. To je strašno, više nisam želio lagati, dosta mi je lažljive propagande. Ja sam, kao i moje kolege, imao striktno određen zadatak da nahuškam Evropu da uđe u rat s Rusijom. Morao sam pisati protiv Rusije i proamerički. Morao sam podržavati CIA i NSA. Pod svojim imenom objavljivao sam tekstove koje su napisali agenti CIA i ostalih obavještajnih službi, a posebno njemačke tajne službe BND, izjavio je Ulfkote. Prema njegovim riječima, agenti BND-a došli su u njegovu kancelariju u Frankfurtu i tražili da napiše tekst o Libiji i Muammeru Gaddafiju. Članak je bio o tome da je Gaddafi pokušao u tajnosti izgraditi postrojenje za proizvodnju bojnih otrova, a to je 2 dana kasnije i objavljeno, istakao je njemački novinar. Ulfkote je ove navode objavio u knjizi Kupljeni novinari, u kojoj ističe kako se osjeća postiđeno zbog svojih postupaka. Knjiga je moja odgovornost kako bih se iskupio za sve što sam lažno pisao, iako znam da će me zbog knjige sigurno pokušati ubiti. Godinama se ljudi preko mas medija uvjeravaju da se ratovi na Bliskom istoku vode u ime demokratije i kvazi mira, pod čijom palicom su umrli milioni ljudi. Alternativni mediji sistematski su upozoravali na Treći svjetski rat, ali i na to da Sjedinjene države i NATO masakriraju države, a ne oslobađaju kako mediji sistemski peru mozak ljudima. Danas kada je rat došao u srce Europe, manipulacija se nastavlja, a brutalne laži stvaraju potpuno drugi svijet koji nema veze sa stvarnošću. O nevjerovatnoj manipulaciji progovorila je Amber Leon, koja je radila za CNN i dala otkaz kada je shvatila da se od nje traži samo jedno – pisati laži. Iako je i ranije sumnjala, sve je shvatila kada je CNN odbio izvijestiti o mučenju i ubijanju demonstranata koje sprovodi vlada Bahreina, o čemu je svjedočila kada je 2011. godine CNN uputio na terenski zadatak. Njezino izvještavanje o događajima u Bahreinu zaustavila je vlada Sjedinjenih država u saradnji s vladom Bahreina. Leon je rizikovala život kako bi izvještavala u Bahreinu, dok je u isto vrijeme druga novinarka CNN-a snimala plaćeni propagandni izvještaj o tome kako su lideri Bahreina prodemokratski reformatori. Na ovom primjeru Amber je shvatila kako se radi o nevjerovatnoj laži koja se plasira kao stvarnost. Shvatila je da to nije novinarstvo nego vrlo opasna manipulativna retorika. Sve je laž, rekla je Leon, dodajući kako je CNN oružje masovne destrukcije kojeg nismo svjesni. Oni ponavljaju laž ponovo i ponovo. Ova laž, koliko god besmislena bila, upornim ponavljanjem postaje istina, kazala je Leon, upozoravajući da se totalitarni režimi predstavljaju kao demokratija, dok se stvarna demokratija i sloboda plasiraju kao totalitarizam. Nismo svjesni na koji način manipulišu, nismo ni korak odmakli od Goebbelsa, iako nas truju time da živimo u demokratiji. Otvorite oči, zaključuje Amber Leon.